Ovo je prvo izdanje manifestacije Dan linskih oštriga koju smo organizirali upravo na dan Svetoga Josipa, na dan kada se vjeruje da su oštrige najpunije, najsočnije i najukusnije za kušanje. Svi posjetitelji, a zbilja ih je došlo u velikom broju danas na Lim, imat će priliku ovdje na rivi kušati svježe oštrige sa limunom, uživati u istarskim slasticama za koje su se pobrinuli u restoranu Vikingiju, lokalnim vinima, vina Lunika, inače ekološka vina. Tako da za gastro ponudu na rivi će se pobrinuti i oni, dok restoran Viking priprema tijekom cijeloga dana jedan poseban meni na bazi oštriga s raznim jelima, oštrige u različitim varijantama. Osim svega toga, u sklopu dana oštriga može se uživati i u vožnjama brodom Linskim zaljevom, pa tako želimo da i na taj način posjetitelji upoznaju ovo prekrasno područje koje je inače zaštićeno u 3 kategorije, i kao posebni rezervat u moru, i kao značajan krajobraz, i kao dio ekološke mreže Natura 2000. Vjerujemo da će svako pronaći nešto po svome interesu i ovako velik broj posjetitelja i dokaz nam je da smo pogodili sa manifestacijom i sljedeće godine tradiciju ćemo nastaviti. Nova manifestacija općine Kanfanar, gastronomska manifestacija koja je uzela si za cilj promovirati limsku oštrigu kao jednu deliciju, s obzirom da školjkarstvo i uzgoj oštrige na ovom području ima jako dugu tradiciju. Zadovoljstvo nam je da je ovo ispalo odmah u prvom džiru i iznad naših očekivanja i vjerujem da ćemo na bazi ovogodišnjeg početka zapravo u narednom razdoblju iz ovog učiniti jednu super kvalitetnu manifestaciju, s obzirom da vidimo da interes publike postoji itekako, a sve resurse da ovo bude nešto čime ćemo ovu deliciju približiti našim ljudima, ali i gostima Istre imamo, i siguran sam da će se ovo razviti u jednu jako lijepu tradiciju. Činjenica je da sada imamo samo jednu tvrtku koja se bavi uzgojem oštriga u Limskom kanalu, ali ne smijemo zanemariti ni naše ugostiteljske objekte koji također njeguju gastronomiju na bazi morskih delicija, tako da vjerujem da će u buduće biti mogućnosti da uključimo možda još neke subjekte u cijelu ovu priču, da je nadogradimo, ali svakako ćemo inzistirati da to prije svega bude bazirano na subjektima koji djeluju u Limu. Agroistra, poljoprivredni magazin.